taj gornji dio trenerke koji je bio na njemu i u rukavu, znači od posmrtnih ostataka je bila njegova ruka, znači samo je bila šaka i ruka do lakta. Ostala mu je porodica, ja kažem, hvala Bogu da ima porodicu, ništa drugo. Znači, poterani, sve je uništeno. Njegova imovina uništena, kuća je rasturena. Nema ni Srba, ni Hrvata, ni Bošnjaka, nema nikoga. Ljudi se bore ovdje za život i da živi. Normalno živimo. Evo ja sam rađen sve poslije, ali ja samo tražim ubicu. Ko je ubio? Kako se zove? Onda se kazni. A ne u suštini, čitav narod. Zna se kako je ovdje, da je ovdje počinjen zločin genocid, da je ovdje na hiljade ubijani baš na ovoj kapi, baš na ovom mjestu, baš u ovoj fabrici. I to je dokazano da je ovo mjesto genocida, što postoje i sudske odluke iz Haškog tribunala.